Rođen je u Dubrovniku 1508. godine u pućanskoj i trgovačkoj obitelji. Već je imao predispoziciju da postane dramatičar. Nećak je dramatičar i pjesnika Đore Držića, pripadnika prve generacije hrvatskih petrarkista. Marin Držić je bio značajan hrvatski dramatik i lirik. To znači da je uglavnom pisao dramska djela koja su se mogle zovjeti u kazalištima, te lirska djela u stihu i u prozi. On je jedan od najvećih svjetskih komediografa, njegova se djela izvode i danas. Većinom u svojim djelima realistično prikazuje društvo Dubrovnika u 16. stoljeću, ukazuje na njegove manje i vrline. Temeljna znanja usvaja u Dubrovniku. Postoje klerik i upravitelj crkve svih svetih u Dubrovniku, te crkve svetog Petra na Koločepu. Sa navršenih 20, uz potporu dubrovačkih vlasti, ide na studij kanonskog prava u Sijenu, te tamo ostaje 4 godine. Ondje dolazi na zavidne pozicije, postaje rektor studentskog doma i prorektor sveučilišta. Često dolazi u sukove s vladajućima pokazivajući buntovnu narav koja se može vidjeti u njegovim djelima. Tamo se upoznaje s talijanskim kazalištem i humanističkim svjetonazorima. Taj studij nije završio, a poslije završetka mandata rektora ostao u Italiji proučavajući talijansku teatrologiju sve do 37. godine kada se vraća u Dubrovnik i posvećuje danas najpoznatijim djelima. Život je proveo u bijedi i nemaštini, pisao je djela po narudžbi, a tada je radio kao pisar u Solani. Često se sukobljavao s elitom, mnogi bi se pronašli u likovima njegovih komedija. S 54 godine se seli u Veneciju, gdje postaje kapelan nadbiskupa. I dalje se sukobljavao s Dubrovčanima nastojeći svrgnuti vladajuće s vlasti, no nije mu uspjelo. Na posljedku umire u 59. godini 1567. u Veneciji. Od njegovih brojnih dramskih djela većina je sačuvana djelomično ili su potpuno izgubljeni neki dijelovi. No tri cjelovita djela ga čini najpoznatijim hrvatskim komediografom. Novela od Stanca, Skup i Dundo Maroje. Kaže se da je Marin Držić hrvatski Shakespeare, jasno je zašto. Njemački povjesničar i knjižničar Wilhelm Kreizinah je prvi 1901. upozorio na sličnosti među likovima u takozvanim pirnim dramama Shakespeareove San Ivanske noći i Držićeve Grižule, opisujući Grižulu kao jedno od najprivlačnijih djela miješanog fantastično-realističnog roda. Također, obojica djeluju u području renesanse, imaju slične teme pisanja i oboje se dotiču politike. Trebamo biti ponosni i zahvalni što imamo vlastitog Shakespearea.